Dobrodošli na predavanje u organizaciji Muzeja Domovinskog rata u Splitu i Hrvatske udruge Benedikt pod nazivom Novorusija i Republika Srpska krajina, između sukoba, rata i nemira, koje će nam održati naš prijatelj, doktor znanosti Ivan Burazin. Sve vas skupa pozdravljam, a prije svih pozdravljam obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, sve prisutne izaslanike ministarstava, predstavnike gradske i županijske vlasti, posebno našega pročelnika za branitelje, gospodina Damira Gabrića, koji je tu s nama, i predstavljam sve predstavnike braniteljskih i stradalničkih udruga, sve hrvatske branitelje i sve predstavnike drugih institucija. Tu je s nama i gospodin Ante Čaleta, voditelj Matice iseljenika iz Splita, s kojim upravo radimo na nekoliko projekata. I naravno, posebno pozdravljam našega doktora znanosti Ivana Burazina, kojem ujedno i zahvaljujem što nas je odlučio počastiti s ovim izuzetno zanimljivim predavanjem. Prije nego predam riječ Ivanu, ukratko ću ga predstaviti. Doktor znanosti Ivan Burazin rođen je 1989. godine u Splitu, gdje je završio studij upravnog prava te diplomski studij na Fakultetu forenzičkih znanosti. U lipnju 2023. obranio je doktorsku dizertaciju na temu Terorizam kao forma društvenog pokreta. A u ožujku 2024. godine je objavio svoju prvu knjigu Hamas, Novorusija i IRA, Terorizam kao pokret. Gotovo 4 godine Ivan provodi u Ukrajini kao analitičar posebne promatračke misije Organizacije za europsku sigurnost i suradnju. Kao dio raznih istraživačkih i promatračkih misija imao je priliku posjetiti razne zone nestabilnosti uz Luhansk, sjeverni Irak, Kurdistan, Libanon i grčki otok Lesvos. Aktivno je sudjelovao u nizu radnih skupina na međunarodnoj razini koje se bave pitanjima sigurnosnih politika te izlagao na međunarodnim znanstvenim i stručnim konferencijama. Piše znanstvene, stručne i druge radove, aktivno se služi engleskim i ruskim jezikom. Molim vas da ga pozdravite. Evo Ivane, preuzmi mikrofon i... Hvala. Hvala Matej. Hvala lijepo. Hvala Matej, hvala Radoslave, hvala udruzi Benedikt i Muzeju Domovinskog rata i hvala vama što ste se odazvali, odnosno što ste pokazali interes za ovu temu, zanimanje. Kada zbrojimo znači sve briefinge i predavanja i javne rasprave, okrugle stolove na kojima sam sudjelovao, mislim da dolazim do neke brojke od 40 ili 50. Ja. Ali nikada nisam osjećao takvu čast kao danas držati ovo predavanje u ovim prostorijama. Samim time nikada nisam ne osjećao takvu odgovornost u predavačkom smislu. Jer s časti dolazi odgovornost, a jako je puno časti ispisano na zidovima ovih prostorija ovdje. I vjerujem da mnogi od vas ste bili sudionici te priče, tako da svima hvala i u tim okvirima započeo bi s načinom na koji smo odlučili odraditi ovo predavanje. Dakle, Radoslav i Matej su mi pristupili s tom idejom, što sam ja naravno obje ručke prihvatio, ali sam sam sebi postavio uvjet. Rekao sam da ja to predavanje neću odraditi dok ne napišem znanstveni rad na tu temu. Jer to je neki minimum etičkih i profesionalnih principa s kojima ja mogu pristupiti jednoj takvoj priči koja se bavi takvom jednom časnom epohom kao što je Hrvatski domovinski rat. Temu sam obrađivao i pisao kao rad koji je sada gotov nekih 6 mjeseci, ali tom se temom aktivno bavim 11 godina. 4 godine sam proveo u Ukrajini, u separatističkom dijelu Luhanska, gdje sam radio kao politički analitičar. Napisao sam knjigu Hamas, Novorusija, IRA, koja je izašla u izdavaštvu Despot Infinitusa prošle godine. Pišem, kao što je Matej napomenuo, već pišem znanstvene, stručne i druge oblike radova u raznim domenama, dakle od tema kao što je Majdan i Novorusija, tajne operacije ili društveni pokreti, do posljednjeg rada koji sam napisao profesorom Bilandžića na temu ekonomske politike separatističkog Donbasa, od interakcije do separacije.
Što znači to je jedan širok dijapazon tema i na taj način ćemo se baviti ovom temom danas. Pokušati ćemo dakle pokriti sve aspekte rusko-ukrajinskog sukoba u Donbasu i napraviti komparativnu analizu situacije u Hrvatskoj prije nekih 25 godina, 30 godina. Evo. U tim okvirima u ovom trenutku ja i profesor Eto Bilanđić završavamo drugu moju knjigu koja se zove Rusko-ukrajinski sukob, koja će uzaći gledati svjetlo dana u sljedećih nekoliko mjeseci. Ja. Dakle, ovo su dvije rečenice koje mi na neki način po meni sumiraju jako puno toga što se dešavalo u Donbasu, što se dešavalo na Krimu i što se dešavalo u Hrvatskoj na kraju balade i ne samo u Hrvatskoj, nego na čitavom području bivše Jugoslavije. To su dva bitna pojedinca koji su na neki način opisali cjelokupno stanje stvari, koje će sažeti ono što ćemo mi na neki način reći u sljedećih sat vremena. Prije nego što krenemo, dakle, svaka rasprava iziskuje da definiramo ono o čemu pričamo i termine koje koristimo. Dakle, dvije države, odnosno dva entiteta koje razmatramo su Republika Srpska Krajina i Novorusija. To su paradržave, dakle, to nisu države. Ako me pitate što su paradržave, mogu vam reći da oko toga ne postoji konsenzus. Dakle, znači ne postoji definiran, jasan, konceptualni okvir koji njih definira. Ja osobno se koristim definicijom da su paradržave entiteti, odnosno subjekti koji imaju sve elemente državnosti u smislu vlasti, koje postoje barem 2 godine, ali koje nisu priznale znači, više od 6 država članica UN-a. Zašto 6? O tome možemo kasnije pričati. I ovo nije znanstvena definicija, ovo je neki moj proizvoljan izbor, ali eto da možemo imati neki referentni okvir za razmatranje tih entiteta. Novorusija. Dakle, u Hrvatskoj znamo što je Republika Srpska Krajina, ali kada kažem termin Novorusija, on može značiti jako puno toga. I ja kad koristim termin Novorusija referiram se na dva separatistička entiteta koja su postojala u Ukrajini od 2014. godine do 2022. godine i to su bili takozvana Luhanska i Donjecka narodna republika. Ono što je isto za razmatrane slučajeve Novorusije i Republike Srpske Krajine je činjenica da su one obje, dakle, odmah da definiramo Luhansku i Donjecku narodnu republiku, sam sveo po zajednički naziv Novorusije radi jednostavnije korištenja kao jednostavnije korištenje termina u daljnjoj raspravi. Ono što je zajedničko ovim paradržavama je činjenica da su one nastale i nestale u ratu, a živjele su u sukobu i nemiru. I zato naslov paradržave između sukoba, rata i nemira. Ključna razlika, kao što ćemo vidjeti na kraju ovoga predstavljanja, odnosno predavanja, je činjenica što je Republika Srpska Krajina nestala u Oluji, a Luhanska i Donjecka narodna republika su postale dijelom Ruske federacije. Mi ne znamo će li one ostati dijelom Ruske federacije. To je nešto što u budućnosti još treba odrediti, što moramo vidjeti kako će se raditi situacija na ukrajinskom bojištu danas i na širim sistemskim razinama. Ali one su obje nastale i nestale u ratu. To je prvi faktor koji povezuje, puno ćemo govoriti o tome dalje. No prije svega povijesna Novorusija. Što je ona? Ovo je okvirno područje povijesno Novorusije koje je postojalo dakle krajem 18. početkom 19. stoljeća. Vi, kad kažete termin Novorusija, on ne mora znači nužno povijesno područje. On može značiti, kao što smo rekli sada, dvije paradržave u Donbasu. On može značiti ideologiju, može značiti jedan oblik pokreta i može značiti geopolitičku imaginaciju. Ovo je karta koju sam napravio u svrhu izrade svoje doktorske disertacije i s ovim sam se jako puno pomoćio i to je jedan od zaključaka koji dakle neki vrsni stručnjaka pišu kad govore o Novorusiji, a to je da ona varira o tome kojeg autora uzmete u razmatranje. Jako je teško definirati njene granice, što nije ni čudno zato što je to granično područje koje se mijenjalo, kako se mijenjala teritorijalna administrativna organizacija Ruskog carstva i kako se ono širilo prema jugu. Ono što je zanimljivo, Novorusija je dakle nominalno postojala. Republika Srpska Krajina nije postojala. Postojala je vojna krajina, ali to nije bila Republika Srpska Krajina. Dakle, ona nije bila ni nominalno, ni etnički većinski Srpska Krajina u tim okvirima. Ona je bila dio vojne krajine koje je bilo granično područje. No ono što je zanimljivo, prije nego što je postojala Novorusija, što je stvorena Novorusija, postojale su Nova Srbija i Slavjeno Srbija, koje su bile granična područja tadašnjeg južnog carstva, koje ruske carske vlasti su naseljavali pod vodstvom pukovnika Ivana Horvata i Jovana Števića i stvorili su dvije granične, tako reći, granične pokrajine, Nova Srbija koja je okvirno ovdje pripadala i Slavjeno Srbiju koja je okvirno ovdje pripadala.
Ovdje postoji još uvijek grad Slavjano-Serbsk kojeg sam imao priliku posjetiti. I to je područje, dakle, kojem govorimo u početku 18. stoljeća. Što se dešava kasnije? Ovdje su označene dvije točke koje su jako bitno za daljnje razmatranje. To je Perejaslav i Poltava. Ako vidite, one su drukčije boje napisane ovdje. Perejaslavu je 1654. potpisan jedan sporazum, to je bio takozvani Perejaslavski sporazum. Granica Ruskog carstva je bila otprilike negdje do tu, nemojte me sad uzimati za riječ. Ovdje vam je bilo područje takozvanog hetmanata. To je na neki način bila preteča Ukrajinskoj državi. To je bila kozačka država pod vodstvom hetmana Bogdana Hmelnickog. U to vrijeme ključan faktor, odnosno subjekt sigurnosti arhitekture Istočne Europe i čitave Europe nije bilo Rusko carstvo, bila je Poljsko-Litavska unija, koja je stalno bila u ratovima na jugu sa Osmanskim carstvom, koja je graničila i na istoku sa Rusijom. U tim trenucima kozaci odlučuju potpisati sporazum sa ruskim carevima. Dan danas postoje prijepori oko toga što se potpisalo tim sporazumom, odnosno što je uvjetovalo, koje su prava obveze, je li taj sporazum ispoštovano. Činjenica je da tadašnji, dakle, hetmanat dolazi pod vlast Ruskog carstva. I tada počinje ekspanzija veća Rusije prema istoku. Kasnije, krajem, dakle, 17. stoljeća, uz jednom od stalnih sukoba između Poljsko-Litavske unije i Ruskog carstva, Rusija na neki način nominalno, recimo, pobjeđuje, odnosno definira se da će sve, dakle, istočno od Dnjepra biti, dakle, Rusko carstvo, sve zapadno će biti Poljsko-Litavska unija. U Poltavi, no situacija nije gotova još, jer postoji još jedan faktor koji je tu djelovao u to vrijeme, to je bilo snažno, odnosno moćno švedsko kraljevstvo pod Karlom, koji je bio tada u Velikom sjevernom ratu sa tadašnjim velikim carem Petrom Velikim. Karlu se u ovom slučaju pridružuju kozaci koji su nezadovoljni sporazumom i odvija se bitka kod Poltave. U tim trenucima Petar Veliki pobjeđuje i kozake, pobjeđuje i Šveđane. Pobjeđuje u takozvanom Velikom sjevernom ratu i Rusija postaje velika, tako reći, europska i svjetska sila. Dakle, to je značaj. Ovdje zapravo počinje moćno Rusko carstvo na području srednje Ukrajine. Nastavno na to, pogotovo pod caricom Katarinom, Rusija se širi prema jugu. U ratovima, sve višim ratovima pobjeđuje odnosno na Osmansko carstvo i stvara se pokrajina takozvana gubernija, Novoruska gubernija. To je sve postao Novoruski kraj. I on je dobio tu komponentu vanjsko-političke perspektive Ruskog carstva. Zašto? Jer to je značio slijed trendova zapadnih sila. Nova Engleska, Nova Škotska, Nova Rusija. Tu će se, znači, Rusija razviti kao buduće moćno carstvo. Uskoro je to postalo bogato industrijsko razvijeno područje, no ono još bitnije, osvojen je Krim i osnovana je luka Sevastopolj. I to je bila prva topla luka za ruske brodove. To nije bilo samo topla luka, Krim je već tada, kao i danas, postao vrata prema Kavkazu i još bitnije prema Bliskom istoku. Dakle, to je Novorusija. Zašto to sve govorim? Tako da bi se stekla ruska perspektiva o razmatranju čitave situacije kada se razmatra Ukrajina i današnji rat. Taj termin Novorusija je boljševičkom revolucijom ispao, znači svih jednadžbi. Boljševici su ga anulirali, to je bio relikt carske prošlosti, koji se više nije spominjao. On je ponovno došao do izražaja 2014. godine. Je i 1995. godine kad je par profesora sa fakulteta u Donjecku govorilo o nekim inicijativama stvaranja Novorusije, ali to je bilo marginalno. 2014. godine Ukrajina tone u stanje sukoba, uskoro i rata. Dakle, krajem 2014. i početkom, tadašnji predsjednik Ukrajine, Viktor Januković, kao kraj pokušaja balansiranja između istoka i zapada, odlučio da neće potpisati sporazum o pridruživanju Europskoj uniji. Mobilizira se pokret Euromajdana, okupljen oko tadašnjih blogera, ali tada su još uvijek blogeri, tako reći, bili na neki način više utjecajni u okvirima društvenih medija. Organizirao se prosvjedima na sjedištem trgu u Majdanu. To je bio još uvijek mal prosvjed, nekoliko stotina prosvjednika i dominirale su poruke vanjsko-političkih integracija. No, s vremenom dolazi do eskalacije nasilja i sukoba između vlasti, policije i prosvjednika. I tu dolazimo do prve točke. Što je Majdan i ko je započeo nasilje? Ako pitate nekoga u Ukrajini, većinom, ljudi će reći da je Majdan društveni pokret
u kojim su vlasti represivno pokušale slomiti volju naroda koja želi reforme. Ako pitate nekoga proruskoga dužnosnika ili osobu što je Majdan, on će jasno reći to je nastavak obojenih revolucija. A obojene revolucije su prema njima sve revolucije u njihovom dvorištu, počevši sa revolucijom protiv Miloševića, koja se nastavila kasnije u Kirgistanu, Gruziji, sada u Ukrajini, u kojim se ruše vlasti društvenim pokretima u svrhu ostvarivanja geopolitičkih ciljeva u kojem ključnu ulogu igrao zapravo obavještajne službe. I to je ta razlika u percipiranju tih pojmova. S profesorom Bilandžićem sam napravio znanstveni rad upravo na tu temu, jer to je bilo goruća tema. Mi smo došli, razmatrali smo Novorusiju kao pokret i Majdan kao pokret. I razmatrali smo što je to tajna operacija ili društveni pokret. I naš zaključak u znanstvenom radu, također prezentiranom na znanstvenom skupu, je bio taj da i Majdan i Novorusija imaju i elemente društvenog pokreta i tajne operacije, s tim da je u slučaju Majdana taj element tajne operacije sveden na minimum, a maksimalno izražen element društvenosti. Dok je u slučaju Novorusije taj odraz obrnut. Minimalno izražen element društvenosti, iako je postojao, odmah da to definiramo, ali uvelike izražen element tajne operacije. O tome možemo detaljnije kasnije, ali da vas puno ne buni sad. No dobro. Ukrajina je dakle utonula u stanje kaosa rata. Majdan je u cikličnom nasilju poprimio element masovnosti. Počelo je to nasilje s policijom, u kojem sad dolazi do perspektive ko je započeo sukob s policijom, ili to policija prva napala prosvjednike ili su radikali iz prosvjednika isprovocirali policiju. To je sad tema za raspravu koju možemo govoriti kasnije, ali sukob je eskalirao. Kako je sukob eskalirao, sukob je počeo dobivati elemente masovnosti. Prestajale su poruke vanjsko-političkih integracija, počele su biti dominantne poruke borbe sa represivnim koruptivnim režimom koji ugnjetava narod i koji služi interese Moskve. U konačnici, Januković je svrgnut s vlasti krajem veljače. Iako je Januković svrgnut s vlasti, Ukrajina nije utonula u stanje nikakve stabilnosti, točnije utonula još veće stanje stabilnosti dulje zemlje, tako reći. U sjeni tih događaja na Krimu se događa još nešto, a to je počinje takozvana krimska operacija, što ja tvrdim. Dolazi skupina naoružanih, obučenih, jako sposobnih ljudi, praćena mjesnim milicijama i zauzimaju ključne zgrade na Krimu, ključne zgrade vlasti i administrativnih jedinica i struktura. Te jedinice nisu imale oznake. I stoga su dobili nadimak, ime Mali zeleni ljudi. To je bila prva operacija veća novoformirane jedinice za specijalne operacije ruske vlade, koja na neki način koja je zapravo nastala reformom nakon rata u Gruziji, jer je ruska vlada htjela dobiti jedinicu kao što imaju zapadne sile, kao što su recimo Delta Force ili jedinica za specijalne operacije američke CIA. To je bila njihova operacija, prva. Oni su tim okvirima zauzeli Krim. Ukrajina nije mogla ništa. Ukrajina je mogla samo stati i gledati, jer Ukrajina u tim trenucima nije imala vojsku i to je rečenica Igora Tenjuka, vršitelja dužnosti ministra obrane Ukrajine. Jer mi nemamo vojsku u ovom trenutku. Tu valja nadodati da je Krim imao veliku stratešku važnost za Rusiju. Valja nadodati da je u Sevastopolju prema dogovoru koji su, odnosno Harkovskim sporazumima, bilo je 20.000 mornara ruskih u Sevastopolskoj bazi, tako bliže, tako dalje. No, da skratim priču, Krim je anektiran. Situacija na istoku zemlje je odražavala ono što se dešavalo na neki način diljem države. A to je da imate antimajdanske prosvjednike. Imate antimajdanske prosvjednike koji se prosvjeduju protiv svega što se dešavalo na Majdanu u tim trenucima. Opet, ako pitate nekoga iz Kijeva ili nekoga koji je proukrajinski, tako reći, pozicionira, reći da su antimajdanski prosvjednici na istoku pogotovo plod tajne operacije FSB-a i GRU-a. Slično je, dakle, narativ kao što je slučaj sa proruskom perspektivom u odnosu na Majdan. Činjenica je da, recimo, ako uzmete prvi skup koji je bio u Donjecku krajem veljače, koji je imao 10.000 ljudi, je bio organiziran od strane lokalnih vlasti da se komemoriraju 100 pripadnika specijalne jedinice Berkut koji su ubiveni tijekom sukoba u Majdanu, gdje je poginulo sve skupa negdje 100 i nešto ljudi. Možda ste čuli za termin nebeska stotina, nebeska satnija, dakle, to je tih 100 civila koje je poginulo, koji su se borili to vrijeme protiv snaga vlasti. Situacija diljem države odražavala stanje sukoba, ali nije odražavala stanje rata. Mislim, mi pričamo već o 100 i nešto mrtvih poginulih. To dakle su jako velike brojke, ali ako uzmete kriterije rata koje koristi znameniti SIPRI, odnosno Štokholmski institut za razvoj mira, dakle još nije bilo stanje rata. I situacija se nakon veljače na neki način počela polako smirivati. Znači, ona se počela polako smirivati.
prosvjednici glavni, znači na istoku države, njihove vođe, Pavel Gubarev, su bili uhićeni. Relativno je stanje tonulo neki nemir, recimo to tako. No, ključan trenutak se dešava 12.4. kada jedan od pripadnika paravojnog dijela operacije na Krimu i bivši dužnosnik FSB-a ruskoga dolazi sa svojim 51 sudionikom preko Krima, preko Rostova u grad Slovjansk i zauzima zgrade vlasti. Ukrajina u tim trenucima više nema što čekati. Oni tu nisu vidjeli prosvjednike koji zauzimaju zgrade vlade, oni su vidjeli upravo one male zelene ljude koji su odradili operaciju na Krimu. I Ukrajina je primorana započeti antiterorističku operaciju, iako izuzetno podkapacitirana, što ćemo vidjeti u naredna 2 mjeseca. Ko je bio Girkin? To je ono veliko pitanje danas. Ako pitate Ukrajince, on je bio dužnosnik FSB-a GRU-a koji je ciljano poslan otamo da eskalira situaciju, da izazove rat. Ako pitate Ruse i neke druge dužnosnike, reće, pa on je bio jedan od ljudi koji je bio dio operacije na Krima, ali je o svom poslu, tako reći, otišao u Donbas. Mi danas nemamo nikakve, ne možemo donijeti zaključke zaista u kojem kapacitetu je on djelovao tada. To je jednostavno tako. No, činjenica je da je njegov dolazak bila jedna enigma koja je navela na pogrešan zaključak. Dakle, svi u tom trenutku u Donbasu su imali pogrešnu perspektivu ko je on bio. Ukrajinci su mislili da je on, dakle, dio takozvani mali zelenih ljudi. On to nije bio. Mjesni dužnosnici policijski su mislili isto tako da je on bio jedan od tih ljudi i rekli su, ok, ovim ljudima se nema smisla opirati. Pustimo da ljude da rade šta hoće. Čitava ta priča, mi ne možemo se nositi sa njima. S druge strane, ljudi koji su bili proruski, tako reći separatistički nastrojeni, oni su isto vidjeli u njegovom djelovanju prethodnicu velike ruske vojske. Oni su dobili motivaciju i poticaj, rekli, dobro, ovo stvarno ide u tom smjeru, Krim se ponavlja, mi smo ti koji ćemo postati dio priče, idemo se mobilizirati. Ruska vojska nije došla. Sad postavlja se pitanje što je on zapravo bio svemu tome. Činjenica je da je to bila jedna velika pogrešna procjena. Ruska vojska nije došla do 8. mjeseca, ja bih rekao, u tim okvirima. Kad pričam ruska vojska, pričam o većem broju vojno opremljenih ljudi koji djeluju u vojnim operacijama, ne pričam o agentima i članovima GRU-a FSB-a. Zašto? Iako su separatisti uspjeli, dobro odmah da kažemo, Donbas je u tom trenutku upao jedan kaos paravojski. To je zaista bio jedan ogroman kaos, nazovimo to tako. Separatisti su se organizirali po paravojnim postrojbama, zauzimali su gradove po gradove. U tom trenutku borbena djelovanja su obuhvaćala ovako područje od ovdje. 5. mjesec i 6. 5. mjesecu pogotovo je bila znamenita bitka za Mariupolj, u kojem je sudjelovao između ostalog nukleus onoga što će kasnije postati postrojba dobrovoljačka Azov. Mariupolj je obranjen i to je jedna od ključnih bitaka u tim trenucima. Tada su, tako reći, jedan velik dio djelovanja preuzele ukrajinske dobrovoljačke postrojbe, ali već tada počinje reorganizacija ukrajinske vojske. Počinje politička konsolidacija, počinje reorganizacija ukrajinske vojske, stvara se na neki način ukrajinska vojska, službe sigurnosti i policija. I već u tim okvirima oni potiskuju separatiste. I separatisti gube. Separatisti gube do te mjere da Ukrajinci provode operaciju Ilovajsku, Saur-Mogil. I cilj je bio na neki način ovako zaokružiti separatiste ovdje. I to je zapravo na neki način bila priča da će separatisti zaista, da su gotovi, da se ne mogu nositi sa tom ukrajinskom vojskom. U tom trenucima se dešava, tako reći, ključan trenutak u događajima u Donbasu, drugi, a to je ulazak ruske vojske, opet ljudi bez oznaka, koji se procijene da je bilo 3 do 6 tisuća njih, za koje je Putin, onako, ja bih rekao, cinično opisao kad su ga pitali, kad se ratujete, ljudi umiru, kad ljudi umiru vidite ko su, odakle su po dokumentima. Kad su ga pitali, dobro, pa ko su ti ljudi ako to nisu vaši ljudi u Ukrajini? On rekao, to su vojnici koji su došli tu tijekom godišnjeg odmora. I da su ljudi popularno počeli koristiti termin da su to turisti. Da su to zapravo turisti u Donbasu koji ratuju na neki način. Jel? No, ono što se desilo je prva tragedija za ukrajinsku vojsku, a to je bitka kod Ilovajska, kojom je ukrajinska vojska okružena i uništena. I kreće ono tragično povlačenje koji su Ukrajinci uništeni. Tadašnje vodstvo je primorano, suočeno sa porazom na vojnom planu i primorano je potpisati prvi sporazum iz Minska. Prvi sporazum iz Minska. On nije donio mir. Ratovi su se nastavili. U 2. mjesecu
posebno je bitna točka Debalceve. Dakle, Debalceve danas je grad koje je željezničko čvorište i jako je bitno to u strateškom smislu, kao što možete vidjeti između je dvije takozvane reći separatističke države. I ono je bilo, dakle, mjesto velikih borbi u drugom mjesecu. Ponovno se dogodio slučaj kao i sa Ilovajskom, a to je da je ukrajinska vojska uništava Debalcevu. Prema nekim navodima u tom uništavanju je također sudjelovala i skupina Wagner i još neki drugi koji su nastali u tim trenucima, bi rekao. Ukrajina nije imala izbora, dakle. Imate poraz i mogućnost daljnjeg napredovanja separatista. Ukrajina je potpisala drugi sporazum iz Minska. Vidjet ćemo zašto je to bitno kasnije. Kada razmatramo geopolitički, znači, i to je bila stanje stvari koje se zadržalo do 2022. godine. Kada razmatramo područje koje su, dakle, te dvije paradržave obuhvaćale, ona za Ukrajinu nije imala značaj veliki geopolitički. Zašto? Pogledajte koliko je to ovdje. Dakle, to je jedan mali dio vama. On jest industrijski bogat, ali nije toliko bogat koliko ljudi neki tvrde da jest. Mi smo napisali puno znanstveni rad na tu temu, o tome možemo govoriti kasnije. On je, dakle, bio bogat ugljenom, ali ta industrija ugljena je zapravo bila neprofitabilna. Ono što je bilo profitabilno donekle u tim okvirima je bila proizvodnja metala, metalurgije i takve stvari. No, on nije imao toliki geopolitički ni industrijski značaj u tim okvirima za Ukrajinu, koliko je, kao što ćemo vidjeti, RSK bila za Hrvatsku. Taj period od recimo 2017. do 2022. godine nije bio period mira, to je bio period nemira, jednog velikog nemira. Zašto? Jer do 2017. godine vi ste imali stanje rata unutar rata. Imali ste niz skupina koje su se borile unutar separatista, koje su pokušavali ostvariti kontrolu nad industrijski bitnim područjima. Ali taj period se konsolidirao 2018. godine, kada je u drugom, tako reći, u državnom udaru svrgnut tadašnji vladar u Luhansku Igor Plotnicki, na vlast je došao Leonid Pasečnik, koji je danas postao član Savjeta Ruske federacije. Dakle, oni su uspjeli centralizirati tu vlast. Da se razumijemo, ništa od toga što se događalo ne bi bilo održivo bez Ruske federacije. Ruska federacija je snabdjevala vojno, materijalno, energetski, ekonomski. Plin, struja, nafta, novci, dakle, rubalj je uspostavljen kao dio ekonomske zone. To je sve dolazilo iz Ruske federacije. I ona u konačnici postala dio Ruske federacije. Hoće li ostati, to je pitanje koje ćemo vidjeti. S druge strane, Republika Srpska krajina, dakle, 80. Jugoslavija se raspada. Jednostavno ne može se zadržati. Milošević drži znameniti govor na Gazimestanu i to je zapravo bilo na neki način proročanski govor koji je najavio desetljeće ratova na području bivše Jugoslavije. Osim toga što radi, dešavaju se takozvane antibirokratske ili jogurt revolucije u kojima Slobodan Milošević sa svojim nužnim vodstvom mobilizira društvo i ruši vodstva u Vojvodini, na Kosovu i Crnoj Gori kako bi centralizirao vlasti. I u tim trenucima stvara se stanje sveopće društvene psihoze i nesigurnosti. Dakle, imate Hrvatsku, Sloveniju koji se žele, dakle, odlučni su da izađu iz Jugoslavije, podržavaju se prvi izbori, najavljavaju se prvi izbori. Imate s druge strane JNA i Miloševića vodstvo koje je kroz 80. godine prošlo kroz taj proces simbiotskog zbližavanja u potpunosti, koji žele pošto poto spriječiti to. U tim trenucima 89. godine također se održavaju nacionalistički srpski skupovi u Kninu koji prate sve što se dešava na Gazimestanu. Zašto je to problematično? Mi moramo shvatiti da danas kad govorimo o nacionalističkim skupovima nije isto što govoriti krajem 80-ih u Jugoslaviji. Koliko god ona bila postajala slaba i raspadala se, nacionalizam je bio još uvijek državni neprijatelj na neki način tim okvirima i to je predstavljalo stanje straha. Ja. Dakle, stvara se jedno stanje društvene psihoze i nesigurnosti. U okvirima političkih promjena, dakle, izbora, najava promjena ustavu, referenduma, započinje Balvan revolucija 17.8.1990. godine, koja je zapravo započela dezinformacijom. Ta Balvan revolucija je započela, bila ilegalna, bila je oružana. Hrvatska snage MUP-a Hrvatske tada su mogle nju spriječiti, pokušalo se na neki način. Ali to je bilo neizvedivo iz ključnog razloga zbog djelovanja JNA, koja se pozicionirala kao tampon zona između pobunjenika, oružanih, ilegalnih, i hrvatskih snaga i policije. To je nešto što će odražavati stanje stvari sljedećih nekoliko mjeseci. Oružani pobunjenici zauzimaju zgrade vlade u području koje vidimo, vlasti,
uspostavljaju vlast, hrvatske snage pokušavaju ponovno zauzeti, JNA se pozicionira kao neko ko sprječava to. To je stvaranje prostora za mobilizaciju i konsolidaciju vlasti. Ništa od toga što se dešavalo ne bi bilo moguće bez djelovanja ni saveznih službi sigurnosti, kao što mogu vam kasnije prikazati. Operacije protiv Hrvatske su provođene još od 1989. godine, kao što je operacija Proljeće i neke druge. 90. godine su značile procesi, pogotovo 1991. u kojem državne službe, državne bezbednosti Srbije aktivno uz JNA naoružavaju te srpske separatiste. Tajnim kanalima, tajnim putem. Ne samo da ih naoružavaju, nego započinju ono što će postati na neki način tužan modus operandi ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, a to je djelovanje paravojnih formacija pod kontrolom državne bezbednosti. U ovoj fazi je to imalo element mobilizacije, eskalacije stanja rata, kasnije je to poprimilo neke užasnije elemente, kao što je provođenje politike etničkih čistog područja i počinjavanja nekih najtežih kaznenih zločinačkih djela. Dakle, Hrvatska je tonula u stanje rata i sad dolazimo do one različitosti između Hrvatske i Ukrajine, recimo u tom okvirima. Sporazum iz Minska je Sarajevsko primirje. Vidjeli smo kako je sporazum iz Minska Ukrajina bila primorana potpisati, jer suočavala se sa vojnim porazom i katastrofom. Hrvatska nije, kad smo potpisali Sarajevsko primirje. I danas postoji dilema oko toga, jesmo li je trebali potpisati ili ne. I to je dilema, recimo, koja je bila na razmeđi između Antuna Tusa i Franje Tuđmana i političkog vodstva. Neko smatra da smo mi trebali nastaviti nakon naše operacije Otkos, u kojem je oslobođen čitav ovaj jedan dio ovdje. Dakle, operacijama Otkos i Orkan je oslobođen dio zapadne središnje Slavonije, u kojem su ruski pobunjenici uz JNA pokušavali potpunost izaći na sjevernu granicu i osjeći ovaj dio ovdje. Mi smo našim operacijama Otkos to zapravo spriječili, došli smo do tu. U tim okvirima je potpisano Sarajevsko primirje i mi smo zaustavili na neki način rat, barem tamo do Maslenice i drugih dijelova. Dakle, to je ta prva bitna razlika među slučaja Ukrajine. Druga bitna razlika je što za razliku od Luhanske i Donjecké Narodne Republike, RSK je imala jako velik značaj za Hrvatsku, prvenstveno činjenici što je okupirana trećina područja, dakle broj 1. Broj 2, podijeljena je bila na sjeverni i južni dio. Mi do Maslenice nismo imali kontrolu, nismo imali povezani dio sjevernog i južnog dijela Hrvatske. I u tome je značaj Maslenice kao operacije, jer smo uspostavili povezanost na neki način ovdje. Dakle, to je ta razlika geopolitičkog značaja. RSK, kao i Luhanska i Donjecké Narodna Republika su bile suočene također sa stanjem internih sukoba i kaosa. Za razliku od njih, od proruskih separatista, RSK nikada nije zaista konsolidirala, nije profesionalizirala i centralizirala te strukture vlasti. Dakle, to stanje sukoba i kaosa je bilo akutno do Oluje. Osim toga, recimo, evo, tu je samo kolega Petar koji je bio u Donjecku. Stanje, kad me pitao kako je u Donjecku i Luhanskoj, ja kažem, pa teško je u odnosu na Hrvatsku. Stvarno teško je, mislim, grozno je. Ali ako usporedite sa drugim zonama ratnim, pogotovo koje su tako reći u okruženju, to je daleko od katastrofe, mislim, se možemo složiti. To nije Gaza, jel? I ono što sam shvatio da to je daleko također od Republike Srpske Krajine, koja je bila gospodarski krah. Ona je zapravo, to je bilo katastrofalno stanje stvari. Jel? Dakle, to je na neki način isto sličnost i razlika. I u konačnici, za razliku od Luhanske i Donjecké Narodne Republike, ona je nestala u Oluji. Nestala je zbog više faktora. Nestala je zbog Srbije koja nije mogla djelovati, zbog sebe unutra nije bila sposobna i naravno, prije svega, zbog Hrvatske vojske koja je bila spremna i sposobna provesti tu Oluju. Ali da se razumijemo, čitava politika koja se prodala u Hrvatskoj od samog početka bila osuđena na propast. Ona nije bila provediva. Ona jednostavno nije bila provediva. Zašto? Zato što ni Srbija nije imala kapacitete, a Hrvatska je pokazala itekako da ima kapacitete da se zaštiti onim okvirima, iako je suočavala se sa velikim poteškoćama, ograničenjima, embargo na uvoz oružja i tako bliže i tako dalje. I sada prije kraja, odnosno prije rasprave, nekoliko zaključaka. Dakle, kao što smo rekli, to su paradržave nastale i nestale u ratu, postojalo u sukobu i nemiru. Vanjski faktor je bio, dakle, neizostavan i ključan
kao faktor njihovog održavanja u svim fazama. Tu su tajne operacije igrale jako bitnu ulogu. O tajnim operacijama možemo govoriti, ja sam napravio neke šematske prikaze ako nekoga zanima, imam u zadnjem dijelu, ali one su uvesilo o vanjskim faktorima u svakom trenutku. Razlika je bila u operativnom pristupu između Rusije u Hrvatskoj i Srbije, između Rusije u Ukrajini i Srbije u Hrvatskoj. I o tome možemo kasnije isto tako govoriti. Milan Martić i pokojni Milan Babić su završili u Hagu. Denis Pušiljin i Leonid Pasečnik su završili kao članovi Savjeta Federacije Ruske vlade. Milošević je započeo čitavu tu priču, kao što smo vidjeli na početku, svojim govorom na Gazimestanu, svojom politikom i svime što je provodio. Ja bih rekao da on bio jedan oportuni nacionalist, koji nije imao kapacitete za provesti do kraja ono što je planirao. I ono što možemo reći da on zapravo započeo tu desetljeće ratova na području bivše Jugoslavije na Kosovu i on kao lik je zapravo završio na Kosovu. Nakon toga je slijedio njegov kraj. S druge strane, postavlja se pitanje je li u odnosu na njega Putin zapravo strateški racionalist. Zašto? Putin je odveo smrt strašan broj ljudi. Znači, on je donio užas čitavom svijetu na neki način. Ali on je zauzeo Krim od 2014. Nemojmo zaboraviti, Putin je 2014. aneksirao Krim. Njemu su uspostavljene sankcije. Ali zapadni svijet nije njega isključio iz diplomacije. Dakle, svi su se sa njim htjeli slikavati, svi su sa njim surađivali na političkom diplomatskom putu. Sada u ovom trenutku Putin je ponovno na neki način ovladao dijelom onoga što je bila povijesna Novorusija. Ako se danas potpiše primjere u Ukrajini i ne znam, dogovori se da će taj dio pasti pod rusku vlast iz nekog razloga, Putin praktički inkorporira i taj dio. Hoće li Putina ruska povijest, hoće li Putina ruski povjesničari bilježi kao nekoga koji je vratio ono što su nekad ruski carevi imali? Dakle, je li on strateški racionalist? I postavlja se pitanje, ona Novorusija koja je bila stepenica za ruske careve, za ekspanziju na istok, koja je bila tron ruskih careva, hoće li ona sad biti grobnica ruskih vladara? Nemojmo zaboraviti. 1917. godina revolucija, Rusija se povlači od Prvog svjetskog rata, bolševici svrgavaju vlast. Novorusija se zaboravlja. I sad se postavlja pitanje, hoće li Putin biti pamćen kao Petar Veliki ili kao Nikolaj Romanov? I zadnja jedna, neću reći činjenica, nego moje razmatranje, razmišljanje koje nije znanstveno utemeljeno, nego to volim ga spomenuti, a to je da je Donbas zapravo zemlja pogrešnih procjena. Kogod ode u Donbas, po meni je na neki način procijenio. Odnosno, kogod pređe rijeku Donjec, zapravo ne završi dobro. I sad se postavlja pitanje, je li Donjec zapravo Rubikon? Je li to taj rizik koji god pređe sa istoka ili zapada, sjevera, odnosno juga, zapravo će izgubiti. I to je nešto za daljnje razmatranje. Eto, toliko od mene, otvoren se za pitanja ako neko ko ima možda. Hvala lijepo. Kakva je vaša procjena oko ovoga, je li Putin, odnosno Ruska federacija, financijski, kako stoji sad u odnosu na prije ratnih operacija? Ne znam. Kakva je procjena? Procjena, upravo o tome, stvar je o tome što je to nešto što je jako teško za odrediti. Ima jedno moje razmišljanje koje ću isto podijeliti s vama, a to je da Rusija pobjeđuje kada se brani, gubi kada napada. Mi, kad je počeo rat, pretpostavljali smo, bili smo šokirani sankcijama, težinom sankcija i reći brzinom sankcija koje je Zapad djelovao naspram Rusije. Svi su projicirali da će zapravo Rusija krahirati u tim okvirima. Rusija nije krahirala. Rusija se ipak održala do dan danas. Koliko je kvalitetan taj život, mi to ne znamo. Ključno pitanje je li Rusija prebacila svoju ekonomiju na vojnu proizvodnju u ovom trenutku? To je nešto što se treba razmotriti. To je segment koji ja zaista ne znam i ne mogu vam dati odgovor na to pitanje, ali mene svaki put iznenadi koliko sa ovim mojim skromnim znanjem ekonomskih perspektiva Rusije zapravo se uspijeva održati, ne samo održati u smislu vojne proizvodnje, nego održati u smislu životnog standarda
i sve neki drugi segmenata. Mi Hrvati imamo tu jednu uljudbu, imamo tu jednu nacionalnu svijest, imamo kontinuitet samog svjetske državnosti. Nisam stekao dojam da Ukrajinci imaju takav jedan naboj, takvu jednu emociju, takvu jednu uljudbu koju smo mi zašto tijekom stoljeća. Evo, da li se slažete u tom smislu sa mnom da oni nemaju takav jedan koegzistenciju kao narod? Pa gledajte, ja sam bio u Donbasu do izbijanja rata 2022. godine. A u Ukrajinu sam prvi put došao nakon Majdana 2014. godine. Nakon Majdana se počela, po meni, ja bih rekao da je to je bio jedan jako bitan trenutak izgradnje nacije u tim okvirima, društveno-političkom smislu, Majdan. To su događaji koji je definirao narod. To je tako, izgradnju nacije. Ajmo ovako. Putin je definitivno izgubio Ukrajinu u društvenom smislu. Zašto? Jer ako vidite društvene istraživanja, stavove ukrajinskog društva prema Rusiji prije Majdana i nakon, odnosno rata, vidit ćete da je sve otišlo u smjeru toga da su više ljudi prozapadno, više protiv Rusije, više protiv Putina i neke druge stvari. Dakle, tu se već počeo na neki način još više i snažnije definirati taj ukrajinski identitet. Kada govorimo o tome, zašto to govorim? Zato što se jako često percipira ukrajinski narod kao više prozapadni ili više proistočni, proruski. Dobro, gdje je tu ukrajinski narod u toj priči, na kraju balade? To je pitanje koje na neki način po meni odražava geopolitiku ukrajinskog identiteta koji se rasprostire prema državi koja je jednostavno ogromna. Dakle, ogromna. Vjerujem da ako odete na istok, pitanje koje ste vi postavili meni, dobit ćete odgovor ne. Mene to zaista ne zanima, ja nisam za to. Yeah. S tim da uzmete u obzir jednu stvar. Sad pričamo o istoku, pričamo o Donbasu. Donbas nikada nije imao izraženi neki nacionalni karakter. A nije imao ni separatistički karakter. On je imao izražen veoma lokal, patriotski i regionalni karakter. I to je bitna, recimo, komponenta svemu ovome. Nisam podsjetio čitavu Ukrajinu, tako da ne mogu govoriti. Bio sam u Kijevu, ali vjerujem da možete na neki način da to varira, ovisi koji dio Ukrajine posjetite. Ako idete više zapadno, sredina je zapada, će to sigurno biti izraženiji taj etno-nacionalni identitet, će ljudi više sigurno biti više, ajmo reći, spremni na takvo djelovanje. Dok ako idete put istoka, možemo očekivati, iako ne mogu konkluzivno govoriti, da će taj privrženost ukrajinskoj naciji u tom smislu biti možda manje izražena. Ali opet, sada sam sebi na neki način uskačen u usta. Zašto? Zato što kad je izbio rat 2014. godine, jako puno ljudi sa istoka, iz Donbasa, gdje je većinski rusko govorno stanovništvo, je odlazilo u dobrovoljačke postrojbe. Recimo, znameniti Azov postrojba, bio je jedan članak prema kojemu gotovo 50% pripadnika Azova govori ruskim jezikom. I moramo tu shvatiti isto. Ako neko govori ruskim jezikom, u Ukrajini ne mora znači da se definira kao Rus, nego to je jednostavno posljedica povijesnih procesa koji su trajali. Tako da vjerujem, pretpostavljam, ne mogu reći ovako konkluzivno, ali moja pretpostavka je to ovisi u kojem dijelu Ukrajine odete i postavite to pitanje. I varira naravno od čovjeka do čovjeka kao u svakom drugom slučaju. Želio sam dobro pitati taj povijesni, historiografski i administrativni kontekst Krima. Aha, dobro. Kao tako. Zapravo koliko je on administrativno pripada Ukrajini kao suvremenoj novoj državi, zapravo u povijesnom smislu baš i nije kako mogu znati, kako sam zapravo iščitao. To je prvo pitanje. Drugo pitanje, koliko je personalna promjena u predsjednikovanjima Juščenka i Janukovića dovela do daljnje dramaturgije stanja društvene podjele i političke podjele u Ukrajini. I s treće strane, još jedno pitanje, taj utjecaj vanjskih nekakvih momenata, koliko su oni mogli utjecati na instalaciju i Zelenskog kao predsjednika. Okay. Hvala vam. Odlična pitanja. Krenit ću sa prvim, dakle sa Krimom. Dakle, čiji je Krim? Sad, ako ćete gledati povijesno, da, ali ako ćete gledati povijesno čitavu kartu Europe ili svijeta, morate pitati čije je šta u tim trenucima tu. Ja. Dakle, Krim, Tatari mogu reći da je Krim zapravo njihov, Osmansko carstvo može da je njihov, Grci mogu reći da je njihov, jer grčke kolonije su bile na Krimu na kraju balade. Krim jest Rusija osvojila u spomenutim ratovima i postale dio Ruskoga carstva. Bitan segment u teritorijalnoj reorganizaciji Ukrajine su dakle raspadi carstava i pritom smatram carstvo možemo razmatrati Sovjetski savez.
Morate uzeti u obzir, recimo 1917. godine, kada je kratkotrajno stvorena Ukrajinska država tada, tadašnje vođe Ukrajine nisu polagali u tom trenutku pravo na Krim. Njima Krim nije bio toliko ključan. Nisu polagali, prvo su smatrali da Krim je dio carske Rusije, bijele vojske generala Denikina u tim okvirima. Kasnije se to promijenilo. Kasnije se to pod Pavlom Skoropackim, novim hetmanom koji je bio, dakle, na neki način tu politička figura koja je instalirana bila, on je počeo polagati pravo na Krim u tim okvirima. Krim, čisto evo da damo jedan povijesni kontekst ostalim sudionicima, 1954. godine Nikita Hruščov, tako reći, predao Ukrajini. Ona je postala administrativni dio Ukrajinske države, tadašnje Ukrajinske sovjetske socijalističke republike. Tu opet, čak i tu postoji jedan prijepor, nazovimo to tako. Ako uzmete recimo Jurija Luškova, gradonačelnika Moskve, pravnika i neke druge proruske dužnosnike, oni će reći da čak ni taj trenutak prebacivanja Krima 1954. godine nije bio utemeljen jer nije ispoštovao sve pravne procedure. Ja sam osobno ne mogu ovako konkluzivno znanstveno govoriti, ali osobno sam vidio puno više tih pravnih stručnjaka koji se bave tom temom, koji navode mi nekako više argumenata u prilog tome da je zapravo uistinu ispoštovana ta procedura. Ali poanta je u tome da čak i to na administrativnim okvirima postaje određeni prijepor u smislu transfera Krima. Društvo pamti. Društvo je sada već nešto drugo. 90. godine, gledajte, ovo sve što se dešava u Donbasu danas i prije 10 godina se bilo nominalno dešavalo i na Krimu početkom 90. godina, ali nije eskalirao rat. Zašto? Imali ste jako puno društvenih pokreta i pojedinaca koji su bili protiv stvaranja Ukrajinske države i za sjedinjenje sa ostankom u Sovjetskom savezu. Iako, sad ću na neki način sam sebi skočiti u usta, kad je bio referendum o stvaranju Ukrajinske države, čak i na Krimu je većina glasala za, 51%, ali većina je glasala. Ali ostaje taj sentiment da ne žele biti dio ta Ukrajinskog Sovjetskog saveza. Tu moramo uzeti u obzir i ekonomsku komponentu u okvirima toga da na Krimu je bilo mjesto gdje bi se umirovili političari, znači članovi politbiroa, nomenklatura politička Sovjetskog saveza. I njima je bilo interesirano na neki način i ekonomski i politički da se ostane dio, tako reći, Ruske federacije, odnosno tadašnje još uvijek Sovjetskog saveza. Ali početkom 90. godina su postojale društvene inicijative da se promijeni status Krima. Neki smatraju da rat onda nije izbio zato što je se Jelcin suočavao sa Čečenijom. Dakle, izbio rat u Čečeniji, Rusija je poražena u prvom ratu u Čečeniji. Imali ste situaciju da je Jelcin pokušao operaciju zauzimanja Krima, da sve ono što tvrdi i radi u Čečeniji bi zapravo palo u vodu i nije imao kapaciteta, pa je zato došlo do intervencije. Na neki način, ono što bi se u narodu reklo povuci potegni, ipak je dogovoreno da će Krim ostati dio Ukrajine. Moskva i Kijev su se dogovorili da će se crnomorska flota koja je bila tu stacionirana, oko koje je također bio prijepor, će pripasti 80% Rusiji, 20% Ukrajini u zamjenu za pokrivanje dugova za snabdijevanje reagentima koje je Rusija, tadašnji Sovjetski savez, davala na neki način Ukrajini u tim okvirima. E sad, to na neki način se dovodi do sljedećeg pitanja, već je ovo kraj 90-ih, dakle, narančasta revolucija, dakle. Leonida Kučmu naslijedio Viktor Januković. Pobjeđuje u izborima koji nisu zapravo bili regularni. Formira se preteča Euromajdana znan kao narančasta revolucija. Imate također nekoliko stotina tisuća ljudi na ulicama Kijeva koji prosvjeduju protiv vlasti jer smatraju da su izbori pokradeni. Neki smatraju da stanje nije eskaliralo u rat i nasilje tada, da su tu zapravo službe sigurnosti Ukrajine igrale ključan slučaj jer su stale na stranu prosvjednika i davale su informacije točno kome što i odbijale su poduzeti određene mjere protiv prosvjednika. Neki smatraju da je to bio faktor zašto rat nije već tada na neki način izbio. Januković je ipak pobjedio. Dakle, Juščenko ipak nije održao vlast nakon vlade, Januković je ipak pobjedio. Što to govori? To znači da Ukrajina u tom političkom smislu za svoje moderne povijesti uvijek bila podijeljena zemlja na neki način i to je sadržano u izborima predsjednika Viktora Janukovića i Viktora Juščenka. Jesu li oni izazivali te promjene ili su oni posljedica tih promjena? To je sad nešto što ne mogu dati odgovor. To je nešto što je zapravo simbiotski odnos strukturacije u tim okvirima. Koliko je moguće da je predsjednik Zelinski ili neko instaliran izvani, to su sad već sfere koje ja stvarno ne mogu pričati. Zaista, iskreno, ne bavim se tim temama, ali to mi je već nekako van okvira. To nije značajno zapravo, to je čisto što. Gledajte, bila je priča kad je Zelinski izabran za predsjednika da je on zapravo lutak tadašnjeg oligarha Igora Kolomojskoga, koji je zapravo Igor Kolomojski je bio tada možda čak i moćniji od Rinata Ahmetova u tom trenutku, jedan od najmoćnijih pojedinaca Ukrajine, ako ne i najmoćniji, jel?
sigurno u ekonomskom smislu. On je imao svoju televiziju na kojoj je Vladimir Zelinski, predsjednik, tada bio zapravo komičar, glumac, imao je svoj show, znam kao sluga naroda. I kad je on odlučio se kandidirati za predsjednika, svi su rekli, dobro, ti si luta Kolomojskoga. I često ga pitali, dobro, koji je tvoj odnos sa Kolomojskim? Ti si sluga oligarha, ovoj zemlji treba deoligarhizacija. On je rekao, po meni jednu interesantnu stvar, onako koji je riješio ta pitanja, rekao, gledajte, mi smo u Ukrajini, vi ne možete ništa napraviti bez da ste pod utjecajem, ne utjecan, nego bez da ste u nekom odnosu sa oligarsima, ako želite nešto veliko napraviti. Smatram da on nije bio njegov lutak iz razloga, i to je sadržano njegovom političkom djelovanju nakon, kad je stasao politički, jer on je praktički krenuo protiv Kolomojskog i svih drugih oligarha, prije svega Viktora Medvedčuka, koji je bio, tako reći, Putinov kum, koji je imao strašno velik utjecaj u Ukrajini kroz medije i druge sfere. Vi ste ovo sve sveli na relaciju Ukrajina-Rusije, a gdje se tu nalaze i NATO, zapadne zemlje i tako dalje. Jer Ukrajinci bez ovoga NATO-a i ovoga i dolaska na ruske granice u Ukrajinu bi dosta sve već izgorilo. Jer pogotovo vezano gdje se nalazi CIA i ovo vezano za Majdan 2014. i 2022. Ovako, izlaganje koje smo radili na temu operacije ili društveni pokret, ja sam naslovio Ukrajina crvena linija, ali najveća nagrada. Zašto? Prva operacija CIA, još onda čak i nije bila cijela, bio je OSS, ali ne ovaj OSS nego OSS, je bila 1948. godine u Ukrajini, gdje je CIA još u povojima, slaba organizacija, strahovite greške radi, nema kapacitete, pokušava infiltrirati ukrajinske nacionaliste iza željezne zavjese. Počeo je hladni rat. Sovjetski savez je imao KGB već stasita organizacija, naslijedio Čeku, naslijedio Držinskog i sve što je napravio. Što? NKVD, naravno. Dakle, oni su sve znali, ti svi ljudi su nesretno završavali. To su bile propali pokušaj CIA 1948. godine. Koliko je zapravo CIA djelovala u okvirima Ukrajine, ja to zaista ne mogu reći u tim okvirima. I mislim da se u egzaktnim okvirima to je jako teško za reći. Tajne operacije su zamišljene da se nikada ne otkrije onaj ko je nalogodavac, što je konačni cilj. Recimo, uzmite 90. u ovom slučaju obzir, sad uzimamo rusku perspektivu, na ovaj način. Amerika je posredstvom svojih zaklada za demokratizaciju u Ukrajinu uložila jako velike novce. Ako pitate nekoga u Rusiji, ako pitate danas predsjednika Vučića, to ista ta organizacija National Endowment for Democracy, koja zapravo svojom demokratizacijom ruši vlade, uspostavlja sebi odane kadrove. Ali on se postavlja pitanje, je li svaki oblik demokratizacije na neki način rušenje vlade operacija CIA? To je nešto što se treba uzeti u obzir u okvirima ovoga razmatranja. Ja se često volim spomenuti jedne činjenice, a to je da kad je srušen Januković, u periodu od mjesec dana, Kijev su posjetila dva visoka dužnosnika. Jedan je Brennan, šef tadašnji CIA, drugi je Sergej Beseda, visoki dužnosnik FSB-a. Dakle, u roku mjesec dana dva visoka dužnosnika, dvaju suparničkih službi sigurnosti dolaze i posjećuju Kijev. Znači da Ukrajina de facto, možemo uzeti kao polazišnu točku, jest područje posredničkog sukoba u smislu djelovanja obavještajnih službi. I to je jednostavno tako i to jednostavno proizlazi činjenice geopolitike Ukrajine, koja je na razmeđi istoka i zapada, koja je zapravo sadržana u pitanju što je to Ukrajina. Je li to prag Rusije ili vratak zapada? I tu se održavaju ti strateški interesi. Jesu li to faktori koji su utjecali na razvoj sukoba, eskalaciju sukoba? Sigurno da jesu. Zašto? Jer su preveliki. Jednostavno su preveliki, ne možete ih izuzeti. U najmanju ruku ne možete ih izuzeti iz jednadžbe jer su prevelike, kako u političkom, tako prije svega u vojnom smislu. Ali koliko u egzaktnim okvirima, to je sad teško govoriti. Dobro, ako nema drugih pitanja, ja samo zadnji slajd koji nisam prikazao. Ako ne znam šta je bilo, jel? Ja sam sebi odlučio jedan zadatak dati, a to je za jedan i drugi rat, odnosno sukob, razumijevanje. Normalno, ako želite, znaš šta je bilo, posjetite muzej Domovinskog rata prije svega, jel? Ali uz to, ako vas zanima literatura, ja sam sebi rekao, ok, da beri po jednu knjigu koja najbolje opisuje rat, da će dobiti objektivno, sustavno, utemeljeno, detaljno
spoznaju i to su sljedeće dvije knjige. Dakle, Ukraine's Unknown War i drugi je profesora Žuneca Societalne dimenzije pobune Srba u Hrvatskoj. Kao suplement, tu moram spomenuti, ako želite razmatrati paravojne formacije, prije par mjeseci objavljena knjiga Ive Vukušić, Srpske paravojske raspad Jugoslavije, što je zaista fascinantna knjiga ako razmatrate odnos službi sigurnosti Srbije, političko vodstvo u Beogradu, djelovanja paravojnih formacija na terenu. I zadnja je jedna koja zapravo po meni daje odgovor zašto smo pobijedili u ratu. Dakle, iako ona govori o tome kako smo mi funkcionirali, kako smo se mobilizirali, video, dakle, koji je napravljen od strane Muzeja Domovinskog rata u Splitu je Škverani za domovinu. Zapravo vi kad pogledate taj dokumentarac, vidite narod. I vidite narod koji, svi profila ljudi koji daje sve što ima i zajedno je u toj borbi protiv nečega što predstavlja uništenje njihovog identiteta, njihove države. I tu se na neki način najbolje se odražava zašto smo mi pobijedili u principu u tom ratu. Naravno, ima tu i puno drugih faktora, ali mene ovaj posebno me dojmio. Eto, tako da toliko od mene. Hvala lijepa, hvala Matej, hvala svima. Hvala.